pobijediti Puerto Rico, izbjeći Litvu prije finala. Ovdje se Alvarado ponovno ide sam, Alvarado. Stol, no look, dodavanje za Ibaru, Ibara promašuje, Ibara ako nema polaganje ili zakucavanje rijetko pogađa ovakve šuteve s low posta. Fabian Jaimes u jednom trenutku mi se činilo da ne ide. 18-14 plus 4 za Meksiko. Alvarado ide sam, ovo i forsi, što je pogodio. Nećemo reći zanimljivije vode, ali u neku neizvjesnost. I ovdje na drugoj strani Meksikanci, nema više obrana. Alvarado lijepo pod koš i onda je zaustavljen tamo.